U kulturno-umjetničkom društvu Vaso Jovanović za sada je aktivna samo jedna grupa, a čine je djeca. Probe se održavaju dva puta nedjeljno, ali planirano je okupljanje novih članova. Ideja je usmjerena na promociju suživota i zajedništva. KUD je za svoj rad osvojio vrijedne nagrade na domaćim i međunarodnim festivalima. Trenutno što se tiče prve postave, dakle, svi su uglavnom upisali fakultete i negdje su van Srebrenice, tako da evo mi smo prinuđeni da od ove najmlađe djece, što kaže, krenemo i evo, hvala Bogu, uspjeli smo nešto. Ove godine smo u Zvorniku na 16. festivalu folklora, dječjeg, dakle, folklora, osvojili prvo mjesto u Republici Srpskoj, gdje je učešće uzelo 42 kulturno-umjetnička društva, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i Srbije i Hrvatske. Probe održavamo ovdje u našem prostoru koji je, dakle, specijalno rađen za probe kulturno-umjetničkog društva. Probe su ponedjeljkom i četvrtkom. Evo sad ovaj zimski period je došao, malo imamo problema sa zagrijavanjem prostorije. U suštini, dakle, čitav prostor kulturnog centra ima taj problem, pa evo i mi, ali evo, djeca imaju volju, dakle, i po toj zimi dolaze ovdje i zajedno sa nama, dakle, radimo te probe. Članovi društva su djeca od 7 do 16 godina. Ponosni su na postignute rezultate o kojima rado govore. Kažu da svake sedmice redovno vježbaju koreografije. Ovdje je jako lijepo i naučili smo svašta do sad. Mislim da ćemo ići svugdje s KUD-om. KUD-u sam možda jednog pola godine godinu, nisam dugo tu, zato što sam od svojih drugarica čuo da je zanimljivo, zabavno, da se igramo, lijepo se provodimo, pa sam ja došao. Eto, išao sam i u Zvornik, nastupali smo, osvojili smo prvo mjesto. Ovdje je bilo jako dobro i nadam se da ćemo putovati širom svijeta da otkrijemo gradove. Ja najviše volim da igramo, plješemo i igramo Sarajku djevojku, da pjevamo i da volimo da čujemo uz muziku ritam i da plješemo. Nakon iznenadne smrti dugogodišnjeg koreografa Ahme Begića, sa mladima odnedavno radi novi koreograf Suljo Jelkić. Kaže da su mladi talentovani i da trenutno rade na uvježbavanju novih koreografija. Potencijala ima. Uglavnom su to sve omladina. Koreografije koje sad igraju trenutno, to nećemo vjerovati. Sigurno da sigurno izbrisati, ali ćemo 100% raditi nove koreografije. Tako da ćemo potpuniti jedan program i želja mi je da napravim jedan samostalni program sa kojim moramo izaći svuda i nastupiti na svakom mjestu. Mi smo radili i prije rata u istim ovim prostorima. Kad se ukaže potreba za većim prostorom, imamo da koristimo binu, ko što smo nekad isto koristili, tako da su uslovi relativno dobri i zadovoljavajući. Planirano je da ovo društvo, osim tradicionalnih igara, u svoj repertoar uvrsti i koreografije modernog plesa. Ovo kulturno-umjetničko društvo je uvijek rado viđen gost svih kulturnih manifestacija u Srebrenici i Bratuncu. KUD također organizuje i samostalne koncerte, kao i nastupe pjevača amatera i plesne sekcije. Da su njihov rad i trud prepoznali građani Srebrenice, potvrđuje činjenica da tokom nastupa KUD-a, velika sala kulturnog centra uvijek bude ispunjena do posljednjeg mjesta.